Da, onda vam je jasno zašto su ti Banovci tako cijenjeni, evo. Dobro, mislim za šarpe. Znači 3D model starog grada Pakraca, odnosno stare pakračke utvrde, koja je nastala najvjerojatnije u 13. stoljeću. Sagradili su je najvjerojatniji Ivanovci. I tu negdje u toj utvrdi se vjerojatno nalazila i ta prva hrvatska kovnica novca u kojoj su se kovali prvi slavonski Banovci. Se arheološki istražuje i sad na temelju tih podataka i nekih starih fotografija, ilustracija i starih razvrnica je nastala ova rekonstrukcija. U starom gradu Pakracu, sredinom 13. stoljeća, je djelovala i prva hrvatska kovnica novca u kojoj su kovani poznati slavonski Banovci, koje mi danas u stvari volimo nazivati prvom hrvatskom kunom. Ali ako on kupi još par, tu ću odmah skočiti. I imamo prvu hrvatsku kunu. Slavonski Banovac ili prva hrvatska kuna, kako ga mi volimo nazivati, kovan je u Pakracu i to sredinom 13. stoljeća. To znamo zato što se podatak o kovnici u Pakracu pojavljuje u jednoj povelji Bele IV. Iz 1256. godine. Znači, radi se o prvoj dokumentiranoj prvoj hrvatskoj kovnici novca koja je radila najvjerojatnije u Pakračkoj utvrdi, znači starom gradu Pakracu. I tu su kovani ti naši poznati slavonski Banovci, srebrnjaci, znači kovanica koja je izrađena od srebra izrazito visoke čistoće, izrazito visoke kvalitete i ljepote izrade. I danas se smatra jednom od najljepših hrvatskih, ali i evropskih kovanica i spada u sam vrh evropskog kovničarstva. Na slavonskom Banovcu se po prvi put pojavljuje lik kune, vjerojatno zato što se kunino krzno nekad koristilo kao platežno sredstvo, pa je pretpostavka da je tako kuna završila na novcu. Inače, proces srednjovjekovnog kovanja je bio prilično jednostavan, znači u kovnici ste vjerojatno mogli pronaći pečate u kojima se kovao slavonski Banovac. Naravno, stavili bi tu srebrnu pločicu između ta dva pečata i ono što bi napravili na kraju je jednostavno zamahnuli što jače sa čekićem i napravili takvu kovanicu.